Leksikon. Koga pozna sa one službeno profesionalne strane, promislio bi da je sada sa nama u studiju nagrađivani znanstvenik, poznati promotor znanosti, predavač, pedagog, sveučilišni profesor i prodekan s Medicinskog fakulteta sveučilišta u Rijeci, Saša Ostojić. Međutim, mi ga, a ja ga poznajem nešto bolje, pa znam da je sada s nama ovdje DJ profesor aka Saša O, koji je zapeo u 80-ima. Dobro nam došao. Dobro večer slušateljima i tebi, Saša. Ti pripremaš jednu zanimljivu večer gdje bi svi mogli barem nakratko zapeti u tom uživanju koje je postojalo 80-ih. Onog petka za 8 dana, 12. prosinca. Eto, za 8 dana se sprema nešto veselo u našem gradu, pun energije i pozitivnih misli, nekakve strasti da probudimo ono vrijeme koje je ne samo retro nostalgija, nego jedno vrijeme koje smo živjeli punim plućima, gdje je sve nešto bilo povezano, gdje je energija sama nastajala i gdje su nastajale neke besmrtne stvari, neke koje će tek otkrivati u prošlosti u ovom gradu koji, eto, nije samo grad panka i roka, nego jednog lijepog vremena, posebice Italo diska, zapravo jednog 80. pokreta koji je krenuo post-punk, pa onda novi val, pa onda taj nekakav šminkerski dio uživanja, svega onog što smo slušali na talijanskim radio stanicama i pretakali u neke od popularnih disko klubova u to vrijeme. Međutim, to nisu bili samo disko klubovi, već i stil života. To je bilo odjevanje, posebna moda, to je bio način frizura, to je bilo disanje sa 80-ima, to je bio život. Da, možda zato je dobro da ovo govorimo i nešto ranije, jer ne bi bilo loše pripremiti se baš i po tom pitanju, barem odjeća, ajde sad, možda ne morate frizuru jer bi to moglo ostati posljedice sljedećih nekoliko tjedana, ali odjeća se može potražiti, recimo ako imate neki sako od Kluza ili Lee Cooper, stare traperice, tako nešto. Da, nešto što me veseli da su ljudi, ovo moje konceptualno već, ali ne samo moje, nego i niz ljudi koje sam uspio pobuditi da zajedno sa mnom organiziraju nešto, eto, besplatno za Riječane. Uspjeli smo potaći tu energiju da ljudi me se radošću zovu sve ove tjedne, jer ja preko Facebooka oglašavam već mjesec dana, polako pripremam atmosferu, a evo sad smo došli do zadnjeg tjedna priprema, da su ljudi, da mi prilaze i kaže, izvlačimo nevjerojatne odjevne kombinacije, napravit ćemo natapirane frizure, obučit ćemo kože, staviti mrežaste majice, rukavice bez prstiju, štucne, nevjerojatne tenisice. Neki će donijeti, vidjet ćemo. Ono što je u najavi, ali uvijek se može promijeniti, je za mene fascinantno da smo uspjeli probuditi tog zaspalog duha i ljude koji su se poprilično uključili u male repetitivne rituale, ove današnjice koja nas proždire, u stvari pobudili poput onog kolačića Madeleine neko sjećanje i zajedno sa mnom i s ljudima koji mi pomažu ćemo eto otploviti u neko bolje, ljepše vrijeme koje, nadam se, nije trajno izgubljeno za ovaj grad. Da si se toga radnje sjetio, možda ona tvornica Jastučića za ramena iz Vrbnika ne bi propala. Evo, za njih je kasno, a za vas nije. Možete u petak uživati. Međutim, ovo ti nije prvi nastup ovog tipa. Dakle, sad će se neki pitati otkud sad Saša Ostojić u ovom poslu, ali oni koji bolje znaju da si već na sličan način surađivao sa Francuskom alijancom. Pa eto, krenulo je sve nešto spontano ove godine, iako kad se ja vratim, a sjećaš li se Saša, ja se Saša Vuksana sjećam kao vrhunskog DJ-a u 2 boda klubu, dakle koji je bio pandan Mildeu, riječka inačica, i sjećam se tih večer Italo diska ranih 80-ih, to je bilo nešto, to je trebalo doživjeti. Tada se izlazilo iz želje za pokretom, za plesom, za pokazivanjem sebe na način one unutarnje energije i stvarno se osjećalo na licima veselje i strast za životom. Nešto ono kad gledam kroz svoje studente koji počesto izgledaju potpuno nejasni u definiciji što je to život, odnosno što bi od života htjeli. Dakle, današnji klubovi nisu klubovi, današnji kafići su mjesta gdje se stvaraju žuljevi na laktovima i gdje se vrh oduzimanja doživljava kroz jeftini alkohol. Mi onda nismo doživljavali zabavu kao takvu i znali smo uživati u životu, znali smo plesati. Dakle, to vrijeme sam probudio sasvim slučajno jer me Francuska alijansa ove godine zamolila kao osvjedočenog diskofila i frankofila da napravim jedno glazbeno večer i tako je krenulo spontano art večeri A Beau de Souffle ili ti ga do posljednjeg daha u jazz tunelu.
To je bilo jako krasno i 3 mjeseca poslije ponovno poziv iz Francuske alijanse u sklopu dana glazbe ili Fête de la Musique da nastupimo ovaj put sa dance francuskim programom i to je već postalo nešto ozbiljnije. Nakon toga je bilo mnoštvo onih poziva ljudi koji nisu uspjeli biti, koji još nisu znali što ja to radim osim svog profesionalnog. Dakle, jedno od mojih lica nije jedino ili posljednje i krenulo je i obećao sam možda se desi ako se energije sklope ove godine. Nisam ništa forsirao, istovremeno sam u glavi i u svom CD playeru preslušavao, a sigurno nekoliko desetina tisuća pjesama iz 80-ih. Jednu i sada čujemo u miksu, to je otprilike dio programa da ljudi steknu dojam kako bi to zvučalo. Ovo je fantastičan remix od Kate Bush, zapravo placebo verzija. I uglavnom spremao sam virtualnu listu i prijateljima sam rekao ako se nikad ne dogodi to već moje zadovoljstvo stvaranja i pobuđivanja pozitivnih emocija kroz ovo vrijeme je meni dovoljno. Međutim, eto, dogodilo se, energije su se sklopile, niz ljudi koji su prepoznali moj koncept su rado udružili energiju sa mnom i svi besplatno iz čistog altruizma, ljubavi, strasti za životom su pokušali pomoći. Evo, samo ću reći što... Ko ti je pomogao? Recimo, jedna od vrlo važnih osoba, ikona stila, Ana Varšava, koja je eto i konceptualna umjetnica koja mi je prišla sa te dizajnerske artističke strane, koja je pokušava okupiti modnu scenu. Mi ćemo to već imati vrlo interesantnu priču. Dolazi nam iz Zagreba, zapravo porečko-zagrebačka verzija, Martina Herak, koja će upravo izašla sa modnog ormara u Zagrebu sa vrlo atraktivnog nastupa predstaviti svoju Deconstruction kolekciju. Tu će nam biti i 2 ekskluzivne haljine napravljene od keramike koje je dizajnirala naša osebujna Tajči Šekada iz projekta koji se zove Djevočka soba, odnosno umjetnika koji su po njenom nacrtu keramičara u sklopu udruge Interinova napravili 2 spektakularne haljine od keramike. Tu će nam biti i nešto fantastično, ne nešto, nego osobice puna energije, a to je na 50-godišnjicu Udruženja manekena Hrvatske koje slavi se ove godine, riječke najpoznatije manekenke iz 80-ih, a vjerujte mi to su institucije, će doći isto to već gdje su lijepe žene, uvijek je i pozitivna energija i vjerujte mi da su to osobe koje posebno zrače. Djevojke su u 20-ima prekrasne, zanosne, u 30-ima ostvaruju nekakav svoj rast, traženje u životu, 40-te polako dolazi svoje mjesto, međutim 50-te, a razgovarao sam s jednim od njih, je vrijeme kad su napokon osvijestile sebe, svoj nekakav unutarnji smisao i sa punom zrelošću zrače ljepotom zrelih žena, tako da s nama će biti i one. Tu će biti i Marta Ožanić, fantastična redateljica spotova koja prve 2 večeri Francuske alijanse popratila izvrsnim video brojevima koje možete na YouTube-u vidjeti. Dakle, atmosferu možete unaprijed osjetiti, a sad kad zamislim sve te frizure, sve te hlače, sve te majice, očekujem možda nekoga i na disco rolama, na platformama. Dakle, kad osjetimo sav taj neki dio jednog iskrenog glamura 80-ih, vjerujem da će već biti za pamćenje. Evo, već je krenulo ono što nam govori da bi to za sad bilo to. Samo ću te ipak na kraju pitati oprema. Hoće li biti kugle, hoće li biti tih obaveznih elemenata iz 80-ih? Naravno, ako kažem konceptualno veće, onda ne može biti poluverzija. Ja zahvaljujem Ivi i Davoru Lješeviću iz Terminala 7, vlasnicima koji su prepoznali ovu moju inicijativu, zapravo našu, i omogućili tehničku potporu. Mi ćemo imati izvrstan zvuk, mi ćemo dovesti kompletno disco klub 80-ih u terminal. To znači iznajmljujemo audio i light opremu, odnosno bit će i kugla, bit će i dim, bit će svi svjetlosni efekti. Dakle, jedino što trebate donijeti besplatan je ulaz, a to je osmijeh i na sebi nešto čisto radi zabave iz 80-ih.